Poštovani gledatelji, dobra večer. Gledate radosnu vijest. U prigodi božićnih i novogodišnjih blagdana u nadbiskupskom ordinarijatu u Splitu upriličeno je božično primanje kod Splitsko-Makarskog nadbiskupa monsinjora Marina Barišića i uzajamna čestitka svećenika, županijskih i gradskih vlasti, predstavnika crkvenih i društvenih ustanova te javnih kulturnih djelatnika. Zvišeni oče nadbiskupe, poštovana gospodo i gospođe, sastali smo se ovdje u nadbiskupiji u dvorani svetoga Ivana Pavla II. da prigodom nadolazećih blagdana veličanstvenoga događaja Isusova rođenja i dolaska Boga među nas, podijelimo svoju radost te jedni drugima i ocu nadbiskupu čestitamo Božić i zaželimo sretnu novu godinu. U program nas je francuskom narodnom pjesmom S nebesa se pjesma Ori, uvela solistica Jelena Grubišić-Čabo uz klavirsku pratnju sestre Nedjeljke Milanović-Litre. Sada pozivamo monsignora Miroslava Vidovića, generalnog vikara Splitsko-Makarske nadbiskupije, da u ime svećenstva i vjernika naše mjesne crkve prvi izrazi čestitku. Dobrodošli na tradicionalno predbožično druženje i čestitanje u nadbiskupiji. Vaš dolazak nas međusobno obogaćuje. Vaše sudjelovanje potvrđuje međusobno prijateljstvo i zajedništvo. Vaša prisutnost iskazuje želju i potrebu za međusobnom suradnjom. No, ne smijemo se zavaravati i sebi pripisivati sve zasluge, jer u Ivanovom evanđelju Krist nas upozorava: U istinu Bez mene ne možete učiniti ništa. Bez Krista ne možemo učiniti ništa. Bez njega se ne bismo mogli danas okupiti ovdje. Dragi prijatelji, danas smo zajedno kako bismo jedni drugima čestitali i poželjeli najljepše želje. Ali rođenje Isusa Krista koje mi slavimo je zapravo prva čestitka našeg nebeskog oca stvoritelja svima nama i čitavom svijetu. Betlehemsko dijete, mali bog, božić je najljepša želja koju je nebo moglo poželjeti zemlji. Otvoreni darovima koje svakodnevno primamo od boga istovremeno osjećamo odgovornost kako bismo te darove prepoznali, na njima zahvalili te i sami postali dar drugima. Dopustite mi da nas podsjetim na neke izuzetno važne darove koje smo primili, koje primamo i koje ćemo primiti. Prošle je godine naša mjesna crkva Splitsko-makarska nadbiskupija bila obdarena darom posebnog naglaska na očeve i očinstvo. Bilo je to milosno vrijeme za sve, za pojedince i za društvo za obitelji i za crkvu kroz molitvu tribine i kateheze razgovore i radionice razmišljali smo o daru očinstva o mjestu koje očevi trebaju i zaslužuju u našoj svakodnevnici kao jedan od plodova godine očinstva nastao je izbornik dješih radova na ramenima moga tate djeca svojim literarnim i likovnim radovima na sebi svojstven i originalan način prenose svoje viđenje očeva taj zanimljivi zbornik bit će naš prigodni božićni dar vama ova je godina u našoj nadbiskupiji posvećena majkama i majčinstvu neprocjenjivi je to dar svi smo mi u trenutku začeća i rođenja Dobili na dar majku. No s vremenom smo se na dar možda i previše navikli. Te smo zaboravili, zaboravili kolika je izvanrednost i ljepota toga dara. Zato je ova godina milosni kairos da obnovimo i kao pojedinci i kao zajednica ljubav i poštovanje prema majkama. Potrebno je više promišljati koliko majke znače za jedan narod i njegovu budućnost, te onda ta promišljanja pretočiti u konkretnu stvarnost. Neka naše inicijative u ovoj godini majčinstva, zalivene Božim blagoslovom, donesu svima nama tako potrebne plodove. U osobno ime i u ime Splitsko-Makarske nadbiskupije želim vama i vašim najmilijima sretan Božić te svakim božim blagoslovom nebeskim i zemaljskim ispunjenu novu 2018. godinu živjeli i bog vas blagoslovio A sada pozivamo gradonačelnika grada Splita, gospodina Andru Krstolovića Oparu, da nam uputi svoju riječ. Izvolite. U trenucima kad se moramo suočiti sa poniznošću koja je njega dovela do onog trenutka kada smo ušli u, ovaj, u ovu dvoranu Svetog Ivana Pavla II. uz nježne stihove uvažene gospođe Jelene koja je kazala Gloria in excelsis Deo taj in excelsis deo je zapravo rođen na slamici. U trenutku apsolutne poniznosti, najnižeg mogućeg okvira u kojem će se roditi Bog. Jesmo li mi koji upravljamo županijom, gradom, našim ustanovama, našim poduzećima, vi, uglednici, svjesni svakog dana te poniznosti koja je potrebna svima nama kako bismo započeli svoj radni dan? U doktornom noti u kojem on opisuje kako bi se trebao ponašati političar, odnosno onaj koji upravlja u kršćanskom svijetu i u demokratskom svijetu, nalazimo ove praktične primjere upravljanja. Ali nema praktičnijeg modela upravljanja od suočavanja sa poniznošću koja nam je prikazana tu novim jaslicama. Dopustimo sebi, svome srcu upravo taj trenutak, kako bismo razbistrili svoje misli, zatrpani svakodnevnim poslovima, zatrpani blještavilom moći i upravljanja, kako bismo mogli razabrati u svakoj svojoj odluci ono pravo ispravnu liniju po kojoj moramo kročiti. I vjernici i nevjernici moraju se tog prirodnog i Božeg zakona držati, jer jedino tako ćemo izaći na onaj pravi put koji zapravo zaslužuju svi naši su građani i obitelji mi sami. Kad izađemo iz ove palače, suočit ćemo se sa vrevom koja sve manje i manje podsjeća na ono ozraće Božića. Pronesimo ove misli među svoje bližnje, među svoje zaposlenike, među svoje suradnike i osvijestimo svima nama da je Božić pred nama, da je najveći dar kojega možemo imati tu pred nama, i da je to trenutak kada ćemo u istinu moći se razveseliti vašim stihovima koje ste nam prenijeli, a to je glorijan i čezis deo. Istinski jednostavni, ali toliko bogati i zahtjevni trenutak za svih nas. U svoje ime, u ime mojih suradnika, želim vam svako dobro za blagdan Božića i sreću i uspjeh, zdravlje i zadovoljstvo u sljedećoj godini Do sljedećeg susreta, ja vas najsredašnije pozdravljam. Hvala vam lijepo. A sada pozivamo župana Splitsko-Dalmatinske županije, gospodina Blaženka Bobana, da u ime cijele županije izrazi čestitku ocu nadbiskupu i svim nazočnima. Božić bi trebao biti dan kad ponovno palimo svjetlo onog božanskog u sebi. To nije samo dan Isusa rođenja, niti kršćanski surogat za poganske praznike. Božić je blagdan mog i tvog rođenja. To je dan kad sam postao čovjekom, kad sam postao djetetom. Reče jedan Franjevac. Upozoravajući da se povijest ponavlja za svetu obitelj, ponovno nema mjesta u svratištu a čudo se događa upravo u tom svratištu, u toj štalici. Božić bez jaslica, bez svratišta, bez skromnosti i poniznosti, nije Božić. Postani i ja i ti djetetom, jer čovjek se uvijek može na novo roditi ako je i star snagom duha svetoga. Jer kazano je, ako ne budete kao djeca, nećete ući u kraljevstvo nebesko. No i u doslovnom smislu Hrvatska se mora pokloniti svakom svom djetetu. Ulazimo u 2018. godinu u kojoj će Hrvatska postati država s manje od 4 milijuna stanovnika. Nije to vapaj nad izgubljenom veličinom, već nad očitom neodrživošću takve budućnosti. Ne podrijedili Hrvatska apsolutno sve i apsolutno na svim razinama s akcijskom se planu za demografsku obnavu, gospodarstvo će se raspasti i svi ostali segmenti društva bit će uzaludni. Preuzvišene oče nadbiskupe i ja i moji suradnici s ovim mislima i, sa svi, i svima ovdje, vašim dragim uzvanicima, i s vjerom i nadom u obnovu našeg vjerskog i nacionalnog bića, svima želimo radostan i čestit Božić, te sretnu i uspješnu 2018. godinu. sada molimo preuzvišenoga oca nadbiskupa da nam se obrati svojom Božićnom riječi. Oče nadbiskupa, izvolite. A božić je vrijeme, osjećamo to, zajedništva, topline, solidarnosti, plemenitosti. Rekao bih i dile. Ali božić nije samo i dila. Božić ima i svoju dramu. Ne bih se ovdje e, posjećana u dramu kupovanja koju svi imamo groznicu, no nije to ta drama Božića, nego ona prava drama Božića jest dolasak Boga u ovaj svijet. Ljubav ga je vodila svojima, ali, kako reče evanđelist, svojima dođe, a njegovi ga ne primiše. Htio je doći među svoje, a završio je u štali među domaće životinje. Ali ovo nije samo slučaj uh, Betlehema. Ovaj slučaj na svoj način stalno je prisutan kroz povijest. Prisutan je i danas. Vjerujem u svakome od nas na svoj način. Sjetimo se samo vremena uh, bezbožnog, borbenog ateizma. Sjetimo se, pa i kod nas ovdje, bila su vremena, dan prije ako se čuo miris nekog jela, već je bio čovjek u opasnosti. Nije mu bila dobrodošlica uvijek. Ovaj ateizam, borbeni, on se urušio, ali se vjerojatno i prerušio u razne oblike i prisutno je vjerojatno i danas na svoj način, a onda tu je i novi jedan pokušaj suprotstavljanja, ne znam kako bi ga nazvali, ali evo, krstimo ga tako, materializam. I rekao bi da, da gospodin dolazi danas između ove sile i Haribde na, na, na Orahovoj ljuski. Evo, treba proći te, te opasnosti ali nije u pitanju njegovo spasenje, da se on spasi, nego je pitanje pitanju iz cile i haribde. Evo, on dolazi upravo zato da, da, da spasi jednu i drugu i treću tu realnost. Danas kažem, evo, možda je prisutna jedna dobrodošlica koja nije dobrodošla, indiferentizam i ravnodušnost, jedna tolerancija koja ne uznemiruje čovjeka, možda je to čak i još i najgore. Možda je to čak i najgore. Um, u 16. i 17. stoljeću ruski filozofi, mislioci, pisi, koji su imali kontakt sa Zapadom, malo su ostali iznenađeni kad su vidjeli koja je to uh, fragmentarnost, koja je to uh, kaotičnost misli u kojoj Zapad živi i sad oni su predložili rješenje rješenje jest isus krist isus krist može biti temelj i spasitelj i put na svoj način ostvarenja čovjeka i njegove i njegove povijesti ovdje se mi nalazimo u dvorani ivana pavla ii ovaj tekst to je i njegov tekst kojeg je on izgovorio napisan na latinskom jeziku možda ga se može evo, spomenuti sada, otprilike glasi ovako, ne bojte se, otvorite vrata, rastvorite a, Isusu Kristu, njegovoj spasenosnoj snazi, a, državne granice, ekonomski, politički sustavi, a, široka polja, kulture uljbe i napretka ne bojte se on zna on jedini zna što je u čovjeku evo mi smo ovdje isto različiti u različitim smo profesijama različitim poljima a, i vjerujem da ovaj zajednički nazivnik može biti udomaćen na svim ovim razinama i poljima našeg ekonomskog političkog zakonodavnog i drugih evo, razina i dimenzija e, problema sigurno da ima i uvijek će biti ali je došlo jedno svjetlo iz ove betlehemske špilje štale dolazi jedno žarište novoga svijeta i taj novi svijet on se osjeća i prepozna posebno kažem uz božić gdje u tom malom zajedništvu krugu naših obitelji pa evo i šire. Ako je on došao tako blisko, blisko nama, vjerujem da je nas potiče da i mi dođemo jedni drugima bliže, da da prepoznamo potrebe, da prepoznamo čovjeka i ta blizina kažem evo započinje gdje u toj obitelji, a onda ona se na svoj način otvara u ova područja u kojima ste vi svakodnevno, u kojima mu dozvoljavate da raste u dobi, u mudrosti, u milosti. Spomenuto je ovdje već u pozdravnom govoru našeg generalnog vikara da smo posvetili godnu očinstvu i majčinstvu. Mislim da su to bitne dimenzije e, odrastanja bedlehemskog djeteta i svakog djeteta u našem društvu, jer i on nije e, povjeren samo majci, povjeren je obitelji, povjeren je ocu i majci, povjeren je majci Mariji i, i, i Josipu, očinstvu i majčinstvu vjerujem da su ove dvije dimenzije važne kako u obitelji tako evo i za naše, naše društvo jer nalazimo se spomenete su ovdje poteškoće gdje na svoj način naša mladost nekako cijeni domovinu ali ne vidi u njoj budućnost evo kako tu mladost u tom novom svjetlu, topline, dostojanstva, vrednota, ljudskih i koji izvjeru iz ovoga žarišta, na neki način odgajati ovdje i stvoriti im uvjete da oni ovdje prepoznaju svoju budućnost. Želio bi da se svatko na svoj način, osobno, obiteljski, pa i šire, susretne s njime kroz ove dane, i da zajedno s njime pokuša onda i rasti i djelovati da mu stvorimo normalnije uvjete odrastanja da bi ostao i bio Emanuel, Bog s nama. Eto, u tom duhu vama, vašim obiteljima, a i vašim ustanovama i organizacijama kojim djelujete, želim sretan i blagoslovjen Božić, a sa njegovom prisutnošću neka nam bude ispunjena i uspješno obogaćena ova novina 2018. godina. Živjeli i sretno. Otac nadbiskup darovat će svakome od vas jedan primjerak zbornika na ramenima moga tate, koji možete preuzeti pri izlasku iz zgrade. I sve vas je pozvao na prijateljsko druženje uz čašicu i kolače koje su nam domaćini pripremili u atriju ispred ove dvorane. Još jednom blagoslovljam vam Božić i sretna nova 2018. godina. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras u radosnoj vijesti. Još jednom sretan vam Božić i blagoslovljena nova 2018. godina.